Dobar dan još jednom svima. Dobar dan i našim gledateljima na streamingu, Zoomu ili na kojim sve platformama. Dobrodošli na naš seminar u organizaciji Zaklade Friedrich Ebert i Europskog doma Vukovar sa temom Prošlost u našoj svakodnevici, stavovi mladih. Sada slijedi panel diskusija kako se prošlost reflektira na sadašnjost. Ovu diskusiju, ovaj seminar organiziramo povodom Međunarodnog dana mira koji je danas i ujedno je to dio našeg ciklusa vukovarskih konferencija koje Europski dom Vukovar već niz godina provodi sa zakladom Friedrich Ebert. Ja sam Lana Majer iz Europskog doma Vukovar, za one koji me ne poznaju, a veliko mi je zadovoljstvo predstaviti naše goste na panelu. Evo ovako ću krenuti. S mog desne strane doktora Borisa Stamenića iz Dokumente, Branku Vjerdu iz Inicijative mladih za ljudska prava, profesora Nebojšu Blanušu sa Fakulteta političkih znanosti i mladića koji se sasvim slučajno preziva kao i ja, Ivor Majer. Hvala vam svima što ste odvojili vrijeme i sudjelujete s nama u ovoj diskusiji. Predstavili vam na neki način i pravila igre, odnosno ove diskusije danas. Nakon jedne ili dvije runde pitanja za naše paneliste, otvorit ću diskusiju i za vas sudionike, a iza Dijane je mikrofon, tu se možete ustati i postaviti pitanje. Trebate postaviti u mikrofon zaista da vas svi čuju i da se snimite na taj streaming, jel? Eto, toliko od mene. Što se toga tiče, razmišljala sam na neki način da trebam dati, iako su Blanka i Dijana pozdravile na početku ovog našeg seminara, nekakav uvod u ovu našu priču, ovu našu diskusiju. I pitam se što već reći, što nije rečeno, što o prošlosti, što kako ona utječe. Mi koji smo se ovdje okupili danas, mislim da to i osjetimo i znamo. Ali evo slučajno, kako tako život vam donese neke priče, u subotu razgovaram sa jednom mladom ženom iz Zagreba i shvatim, ona kaže, na spomen ove naše teme, ali prošlost da, treba ju u jednom trenutku ostaviti, idemo dalje, budućnost, ona je jedna onako poduzetna žena. I ja bi se s njom prije par godina složila i rekla da, dajmo više. Ali što ako ne možete birati? Što ako kao mi tu u Vukovaru vam prošlost stalno i ponovo utječe na vaš život, na našu svakodnevicu? I o tome želimo danas razgovarati i želimo čuti svakako i vas. A evo, počet ću sa Brankom zapravo sa mojim pitanjima. Kakvi su to mladi koji se ne zanimaju za budućnost, nego idu kopat po toj prošlosti, kao vi u toj inicijativi mladih za ljudska prava? Jeste li se možda u početku susretali sa nekakvom predrasudom da mlade se ne tiče? Šta oni petljaju? Oni se nisu još rodili tada. Pa evo, dobar dan svima i hvala Friedrich Ebertu na pozivu u Europskom domu Vukovar. Da, to je jedna od predrasuda koja nekako slijedi mlade, da ih prošlost ne interesira i da im je percepcija budućnosti više vezana za sve ono što isključuje prošlost. Međutim, naše iskustva u inicijativi mladih pokazuju dosta drukčije. Poprilično je velik interes za aktivnosti koje mi organiziramo, pogotovo u ovom dijelu razmjena mladih koje organiziramo na regionalnoj razini. I u tom smislu vjerujem da ako ta predrasuda i postoji, da ju mi vrlo uspješno nekako rušimo i da uspijevamo, ja doista vjerujem, nekako smisleno, pozitivno i inspirativno raditi te mostove između prošlosti i budućnosti i nekako osvijestiti zašto nam je prošlost važna za sadašnjost, a i za budućnost. Hvala ti, Branka. Evo, Ivor je primjer jedne mlade osobe koja se na neki način našla uvučena u taj vrtlog prošlosti i povijesti. Ja ću sad namjerno ova dva termina tako upotrijebiti, a za koju minutu će mi Boris proturječiti vehementno. Kako se to dogodilo, Ivore? Kako si se ti našao u tome? Pa ja sam postao, dobran isto prvo svima i hvala na pozivu. Ja sam postao sasvim slučajno turistički vodič jer sam trebao zapravo prevoditi za jednu grupu Njemaca koji nisu imali vodiča u tom trenutku, pa sam ja preuzeo. Ali je zanimljivo kasnije što se sve ispostavilo kroz to vođenje, odnosno percepcija cijelog grada i razne percepcije iz raznih krajeva Hrvatske koji su se onda razlikovale. Uglavnom tada je baš krenio taj ratni turizam, taj oblik
turizma u Koje Vukovaru. je to godine bilo? 2006. godine. 2005. 2006. godine su prvi memorijalni centri otvoreni i tada je se baš zakuhao taj ratni turizam i tu je krenio taj vrtlog prilike. Kakav je to za tebe bio osjećaj kao mlade osobe rođene do duše nešto prije rata, ali prepričavati te naracije ili odakle si uzimao izvore za tu svoju aktivnost za To je vođenje? zapravo bilo najteže, da, pronaći izvore koji su na neki način, barem donekle, objektivni, jer većina stvari koje su se mogle saznati u Vukovaru su zapravo bile subjektivne priče koje ste mogli pročitati, odnosno od raznih sudionika u Domovinskom ratu koji su napisali svoje knjige i tu je bilo jako puno umješano subjektivnog mišljenja, manje nekih objektivnih brojki, pa sam pokušao istražiti jednu i drugu stranu i kroz medije, naravno i kroz razne dokumentarce i knjige koje su izašle i s hrvatske i sa srpske strane, pa se negdje pronaći u toj sredini kako bih ja mogao objektivno prenijeti tu priču, jer emocija je bilo već dovoljno unutar samih grupa. Jako zanimljiv pristup, mislim da će nam Branka nešto više o tome i reći kasnije, a sada evo ću dopustiti Borisu da me demantira u mom tu neznanju. Što smo mi tu sad brkali? Mi smo možda potpuno krivo nazvali ovo cijelo događanje, prošlost, povijest. Zašto je važno razlikovati između tih termina? Dobar dan s moje strane za početak. Niste ništa brkali. Prošlost je skup događaja. Znači, sve što se dogodilo, a povijest je interpretacija prošlosti. Spomenuli ste riječ naracija, što je također jedna interpretacija. Mislim da je samo bitno naglasiti razlikovanje između ta dva pojma, zato što se u svakodnevnom govoru oni često koriste kao sinonimi. Oni nisu sinonimi. Eto, to je stvar koju bi svakako trebalo imati na umu. Što je povijest kao interpretacija prošlosti? Ona je pod broj 1 parcijalna, zato što je nemoguće, prepričati sve i kada bi pokušali prepričati što se desilo prošle godine ne bi uspjeli, ako ne bi unijeli neku strukturu, dakle, ako ne bi ograničili priču na jednu perspektivu. S druge strane, osim što je parcijalna, povijest je subjektivna. Ona počiva na perspektivi promatrača, što ne znači da je ona nužno neznanstvena. Ne, ona je subjektivna na način da zapravo korespondira sa nekim iskustvima, sa nekim stavovima i u skladu s time onda zapravo ljudi često biraju neku perspektivu da bi zaokružili, da bi odrezali komad prošlosti koji žele prepričati i onda to ako ukolupe u jednu knjigu, onda to može biti povijesna monografija ili povijesni udžbenik ili povijesni narativ. A koja sad od te dvije utječe na nas i na ove mlade ovdje, prošlost, povijest, jedno i drugo, i zašto je to opterećujuće za nas? Pa, ako bi pogledali dva pola, dakle dva ekstremna odgovora na to pitanje kako se prošlost reflektira na sadašnjost, s jedne strane mogli bi reći u potpunosti, dakle kroz tu neku perspektivu historijskog determinizma, sve što se danas događa ima neku svoju korijen u prošlosti. Drugi pol, drugi ekstremitet bi bio da se prošlost ne reflektira na sadašnjost, već se sadašnjost interpretira na interpretacije prošlosti, dakle da se radi o proizvoljnim čeprkanjima, izvlačenjima iz prošlih događaja da bi se izgradio neki narativ. Sad, osobno najviše vrijednosti dajem onim interpretacijama koje pokušavaju obratiti pažnju na jedno i na drugo. Dakle, s jedne strane, da, rekli smo na početku, povijest je parcijalna i subjektivna interpretacija prošloga, ali s druge strane, da bi ona bila relevantna, dakle, da bi vi ljude uvjerili u određenu interpretaciju, ona mora korespondirati sa njihovim iskustvima. Dakle, mora biti uvjerljiva, mora se bazirati na nekim znanjima i iskustvima ljudi koji imaju od ranije. Za profesora Blanošu sad pitanje konkretno. Na koji način, recimo kroz vaša istraživanja profila birača, pa ste imali i klaster mladih, na koji način se očituje taj utjecaj
povijesti, prošlosti na te mlade. Što ste tu uočili? Pa, naše istraživanje dio je zapravo jedne šire ankete koja se provodi još od početka 90-ih godina, koja se tiče biračkog ponašanja. I mi smo se u zadnjim nekim našim ciklusima više usmjerili na ono što se može nazvati sjećanjem i interpretacijom i također isto i postsjećanjem, a to znači zapravo sjećanjem i usvajanjem određenih narativa o prije svega kolektivno ili kulturalno traumatskim događajima. Kod nas su to prije svega Drugi svjetski rat i Domovinski rat, odnosno ratovi u 90-im godinama koji su međusobno povezani. Oni su povezani na razini ideologije u svakom slučaju, jer moglo bi se tumačiti jednim dijelom ove ratove iz 90-ih zapravo kao nastavak ratova iz Drugog svjetskog rata, naročito one njegove, kada govorim sada o ratu iz od 41. do 45. Onoj dimenziji građanskog rata koja je postojala među narodima na ovim prostorima. Ono što smo mi pitali naše ispitanike, to je nacionalno reprezentativni uzorak, na koji način oni doživljavaju, koliko prihvaćaju određene narative o zbivanjima za vrijeme Drugog svjetskog rata i onda isto tako o kontroverznim događajima u 90-ima, koji uključuju i ratna zbivanja i neke druge stvari kao što su slavna pretvorba i privatizacija, određeni kontroverzni događaji vezani uz nekakvu tajnu suradnju među političkim akterima, naročito vezano uz rat. I ono što se pokazuje, i to mi smo uspoređivali to sa jednim istraživanjem iz 2011. koje je provedeno u svim bivšim jugoslavenskim republikama. A sada, ako mogu dopuniti, samo govorite o rezultatima iz 2018. i 2020. Tako je. Sad zapravo prvo ću usporediti 2011. i 2018. To što je dobila jedna grupa istraživača koji su bili okupljeni oko norveških kolega, a ovdje je provodio naš kolega Viran Pavlaković to istraživanje. Mi smo ponovili i još neke stvari dodali 2018. i pokazuje se zapravo da birači, odnosno hrvatski građani, doživljavaju Drugi svjetski rat na dva načina. Jedan je kontroverza oko i rascijep između NOB-a i NDH, dakle što je bilo autentično, a s druge strane je jedna viktimološka dimenzija koja bi se na najjednostavniji način mogla opisati kao mišljenje da su Hrvati bili žrtve, a ne zločinci za vrijeme Drugog svjetskog rata. Kad usporedite mlade i starije 2011. tada mladi puno manje vjeruju u ove viktimološke tvrdnje. Međutim, u odnosu na kada pogledate rezultate 2018. nema više razlika između mladih i starih. Dakle, i oni su usvojili taj viktimološki narativ koji nije karakterističan samo za Hrvatsku, samo za bivšu Jugoslaviju, nego isto tako za cijelu istočnu, bivšu, odnosno postkomunističku Europu. Ono što je zapravo u svemu tome zabrinjavajuće je da takvo interpretiranje prošlosti je direktno vezano uz njihovu ideološku samoidentifikaciju, a onda i za biračko ponašanje. Ono što je specifično za Hrvatsku jest da, za razliku od nekih drugih zemalja, ovaj rascijep između ljevice i desnice ne postoji na socioekonomskoj razini. Postoji isključivo na ideološkoj razini i vezanje uz prošlost Drugog svjetskog rata. I sad, kako su ovi mladi, oprostite, ali konkretno, znači ti mladi kod kojih je poraslo vjerovanje u tu viktimološku priču u tih nekoliko godina, koji su njihovi stavovi sada kao birača? Tu moramo zapravo uzeti sada ove klastere koje ste vi spomenuli. Dakle, mi smo utvrdili 3 klastera birača općenito i mladi se slažu sa njima. S jedne strane imate desno autoritarne birače, s druge strane imate lijevo antiautoritarne birače, u sredini imate nešto što bi se moglo nazvati braniteljima statusa quo.
Ovi srednji su zapravo problematični jer njima najviše na živce ide povijest. Oni zapravo u najvećoj mjeri potiskuju i htjeli bi se maknuti od nje, od svega ovoga lošega i traumatskoga što nam se dogodilo. Za razliku od toga, od njih, desno autoritarni birači izrazito se identificiraju sa NDH, sa ovim revizionističkim diskursom koji postoji dugi niz godina u Hrvatskoj. Pozitivno je percipiraju, gotovo kao jedino pozitivno razdoblje u Hrvatskoj i izrazito doživljavaju ugroženost vlastite nacije, vjeruju u globalne teorije zavjera i najčešće su slabije obrazovani. Dakle, kod njih postoji, ja bih rekao, nešto što se zove mentalitet opsadnoga stanja. Meni je žao što nismo imali dovoljno velike uzorke pa da vidimo kakva je situacija recimo na pojedinim regionalnim područjima i mjestima trauma. Ja mislim da bi takve razlike bile još više izražene, dakle bile bi izrazito stereotipne. Takvi mladi isto tako pokazuju međuetničku distancu izrazito veliku. I to generalno prema svim grupama, prema imigrantima isto tako. I ono što je zanimljivo, kada pogledate prosječne rezultate, sad je teško govoriti o međunacionalnim razlikama, ali takva grupa mladih prvo smatra da su Srbi krivi isključivo za rat i isto tako da je Hrvatska nastala unatoč tome što je nitko nije želio. Dakle, riječ je o vrlo pojednostavljenim mišljenjima. Hvala vam puno. Evo ja držim u rukama i studiju istraživanja mladih u Hrvatskoj od prošle godine, odnosno na konferenciji prošle godine smo je ovdje predstavili, pa i ovdje se nalaze stavovi mladih prema Domovinskom ratu, na primjer, od kojih su neki, ne znam, Domovinski rat je svetinja u koju se ne smije dirati i tako dalje. Nadovezat ću se na ovo što ste rekli sa pitanjem za Branku na neki način. Samo sekundicu, htjela sam nešto citirati sa Brankine web stranice, odnosno inicijative Mladih za ljudska prava, ispričam se. Na prostoru država sljednica bivše Jugoslavije danas postoji više različitih formalnih i neformalnih verzija povijesti o ratovima 90-ih godina. Zapravo je ovo što je Ivor spomenuo. Ovi ratovi ostavili su nam u nasljeđe prekinute i uništene veze, nekad povezanih društava, a naši političari nisu naučili lekcije iz tragedije ovih sukoba, već njihovo manipuliranje prošlošću proizvodi nove netrpeljivosti, mržnju i nesigurnost za nas mlade, vas mlade, i nadolazeće generacije. Vidjeli smo sada iz ovog istraživanja koje je profesor Blanuša spomenuo, znači od 2011. do 2018. tu je nešto se događa, mladi su izloženi interpretacijama prošlosti i povijesti. Na koji način vi radite? Vi ste imali jedan nagrađen projekt, zajednički narativi, na visokoj razini nagrađen, možeš reći i više o tome. Možeš li ga ukratko predstaviti i reći kako ste radili s mladima? Pa ovako, dakle, što se tiče projekta Zajednički narativ, ja mislim da on nekako najbolje reprezentira naše pokušaje izazivanja, da tako kažem, dominantnih narativa koji su uglavnom u svim postjugoslavenskim državama poprilično nacionalistički determinirani. U tom smislu smo mi pokušali napraviti ambiciozno kao i uvijek jedan, rekla bi, povijesni iskorak gdje bismo okupili mlade koji bi napisali zajedničke narative o prošlosti 90-ih. Odnosno o povijesti 90-ih, da budem preciznija. Mi smo u tome uspjeli i to jest sad i nekakav primjer kojeg mi pokušavamo slijediti u svim razmjenama mladih koje organiziramo, koji su sad naravno puno teže zbog ove situacije uzrokovane pandemijom, ali ukratko zajednički narativi su okupili 170 mladih ljudi iz svih postjugoslavenskih, odnosno iz postjugoslavenskih država koji su Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora i Kosovo. Dakle, iz tih država smo okupili mlade. Okupljali smo ih, to je jedno pitanje koje nam se često postavlja, kojom metodom smo skupljali mlade koji su zainteresirani za rad na takvim temama. Dakle, otvorenim pozivom. Oni su se sami javljali našim uredima po regiji, obzirom da inicijativa Mladih za ljudska prava ima urede u svih 5 država.
Pokušali smo ih uputiti da ne samo desk researchem istražuju onome što se događalo 90-ih, nego da s njima odlazimo i na mjesta stradanja, gdje će razgovarati sa svjedocima, sa obiteljima žrtava. Uz to uputili smo ih dakle da i provedu istraživanje kad govorimo o dominantnim narativima, da ga nekako zapišu, dakle u toj pisanoj formi da ga nekako označe. To su radili uglavnom istraživanjem raznoraznih medijskih napisa o onome što, kako danas vidimo 90. Istraživali su dosta i uz našu pomoć i presude nacionalnih sudova i Međunarodnog kaznenog tribunala za bivšu Jugoslaviju i pokušali smo ih formirati u bilateralne grupe, dakle u 6 bilateralnih grupa temeljem najvećih sukoba tijekom 90-ih, pa su recimo o događanjima u Vukovaru pisali mladi iz Hrvatske i Srbije. Na način, evo na tom jednom primjeru, dakle bilateralna grupa Hrvatska i Srbija je, dakle mladi u tim grupama sami su odabrali teme za koje smatra da su nam najspornije među našim društvima, pa su odabrali izbivanja u Kninu za vrijeme i nakon vojno-redarstvene operacije Oluja i zbivanja u Vukovaru. Pisali su dominantne narative, hrvatski dominantni narativi i srpski dominantni narativi, napisali su i zajednički narativ o zbivanjima 90-ih. Kakvi su to mladi ljudi bili da se nisu putem posvađali? Pa svađali su se. Nije to bilo, lagala bi kad bi rekla da je to sve sad išlo tako romantično. Nama je inače, malo kratku digresiju ću si dozvoliti, nama je želja zapravo uključivati što širi dijapazon mladih, međutim teško nam je do njih doći. Dakle, jedini kanal kako mi možemo obavještavati o našim aktivnostima su u principu društvene mreže. A vi bi svih ovih klastera, jel? Da, a mi onda zapravo sa našim društvenim mrežama obuhvaćamo jedan određeni dio mladih koji već pokazuje jedan tip interesa za ove teme iz jedne specifične pozicije koja pretpostavlja kritičko razmišljanje i s time smo već izuzeli jedan ogroman broj mladih, nažalost, ali i kroz ovaj filter nam dođe raznih mladih sa raznim razmišljanjima i raznim stavovima o 90-ima i ono što mislim treba napomenuti je da su njihova mišljenja poprilično uvjetovana onim kako o 90-ima razgovaraju unutar svoje obitelji, sa svojim prijateljima, kako preko medija stječu informacije i onaj najveći možda dio kako o 90-ima učimo u obrazovnom procesu. I tu se onda jako lijepo mogu vidjeti razlike po državama, a i u Hrvatskoj po regijama. Tako da, bude dosta uzbuđenje, bude dosta emotivno, da. Ali mislim da uskoro nam slijedi izdavanje publikacije, odnosno sad rekla bi čak i knjige, zajednički narativi. I mislim, obzirom da su oni svi koautori te knjige, mislim da će biti vrlo ponosni na to što su sami stvorili. Hvala ti puno. Evo, za Borisa ću odmah prebaciti kad si spomenula obrazovni sustav i povijest kao znanost. Je li za očekivati, ili možda se to događa, da u povijest kao znanost ulaze ovako narativi, osobni narativi, ta osobna sjećanja sve više i možemo li očekivati da će jednog dana oni ući i u udžbenike i u škole, u mainstream učenje o povijesti i bi li mogao zamisliti da, ne znam, ovakav jedan projekt uđe u škole kao, ne znam, kroz građanski odgoj, nešto? Pa ja bih osobno to svakako mogao zamisliti i želio bih da takvi glasovi dođu u školski sustav. Osobno ne radim u školi, međutim ono što često ističu nastavnici povijesti s kojima surađujem je da oni zapravo imaju vrlo ograničeni broj sati da bi učenicima prenijeli ogromnu količinu gradiva. I da zapravo najveći problem s te strane nije ni motiviranost nastavnika, ni njihova želja da koriste različite materijale koji postoje zapravo i u vidu nekih
intervjua sa svjedocima raznih događaja ili izleta i tako vođenih tura. Dakle, sve te stvari postoje. Međutim, nastavnici se često nađu u procjepu između nedostatka vremena i pa ponekad i spremnosti učenika da sudjeluju u nečem što izlazi iz okvira onih obaveznog broja sati. Tako da to su sve stvari koje treba imati na umu. Sad, što se tiče ovakvih didaktičkih materijala, da, njih ima sve više. U posljednja 2 desetljeća zapravo stvoreni su različiti projekti od razine zapravo nekih gotovo amaterskih pokušaja, ali vrijednih pažnje, su iznjedrili neke vrlo zanimljive stvari do zapravo široko obuhvatnih međunarodnih projekata i zaklada Friedrich Ebert recimo je sudjelovala, odnosno sufinancirala izradu udžbenika povijesti koji pokrivaju različite faze iz jedne nadnacionalne perspektive. Oni se negdje možda koriste kao dodaci udžbenicima. Sigurno ima nastavnika povijesti koji se oslanjaju na te materijale, koji žele što više koristiti u nastavi, međutim na kraju ostaje pitanje kako to sve pomiriti s ograničenim brojem radnih sati. Hvala puno. Evo da se vratim Ivoru, bili rekao da je ovaj ratni turizam, čini mi se da je malo, kako da kažem, prevagnuo nekakav normalni turizam prije nego što je privremeno umro zbog ove korone, ali je li to nešto što i dalje zanima posjetitelje Vukovara konkretno? Znamo da naši gradski čelnici bi voljeli muzealizirati cijeli grad. Je li to nešto što je i dalje zanimljivo ljudima, turistima? Ovisi za koga. Uglavnom je ratni turizam zanimljiv našim gostima, odnosno ljudima iz Hrvatske, i tu bi se nadovezao i na Branku. I zanimljivo je kako iz raznih krajeva Hrvatske imaju razne neke predodžbe o tome što je bilo za vrijeme rata i onda dođe i sa tom nekom različitom motivacijom. Isto se mogu nadovezati na gospodina Stamenića da žele, čak mnogi nastavnici dolaze sa jakom motivacijom da nauče svoje učenike što se tu dogodilo i to na što objektivniji način. Stvarno imaju onda razne projekte vezano uz to, ali onda opet ovisi odakle, iz kojeg dijela, što je Branka rekla, iz kojeg dijela Hrvatske, s kakvim oni i predrasudama dolaze, ali i s mislima. Što se tiče muzealizacije Vukovara, mislim da je sasvim dovoljno odrađeno i da je dobro odrađeno. Jer imamo mjesto sjećanja za vukovarske branitelje na Trpinskoj cesti, imamo mjesto sjećanja Vukovarska bolnica 91. Ako ćemo ovdje kroz centar prolaziti Bijeli križ gdje se spominje ta priča, zatim memorijalni centar Domovinskog rata u bivšoj vojarni, isto tako memorijalno groblje, Ovčara, sad se otvara i vodotoren navodno uskoro, tako da su to mjesta gdje je to dobro odrađeno. Čak što više imao sam puno stranih gostiju koji su rekli da to mogu usporediti sa drugim mjestima sjećanja koja su obišli tipa Auschwitz i da je stvarno s pijetetom to odrađeno, ali pretvoriti cijeli grad u to definitivno ne bi trebalo, barem iz čistog marketinškog smisla u turizmu, zato što, kažem, opet taj rat je nama, odnosno gostima s naših područja zanimljiv, ali nama dolazi oko 400-tinjak brodova sa stranim gostima u Vukovar, gdje je njima ratna priča više nešto o čemu su čuli, što ih i zanima i žele to proći, ali ih više zanima kako je danas, koji su rezultati i posljedice tog rata, kakav je suživot, a manje ih zanima ulaziti baš u dubinu te materije pa da posjetimo takva mjesta. Tu onda u turističkom, marketinškom smislu treba više forsirati mjesta kao što su muzej u dvorcu Elc, muzej Vučedol, vinarije Spojica i Lokom. Ima što za ponuditi u ovom našem kraju, a da nije samo vezano uz rat. Hvala puno svima. Ovako mislim da sam se možda zagrijali, pa se tu i tamo koje pitanje već javlja vama ili komentar ili bilo što vi želite reći. Čini mi se, evo Blanka ima pitanje. Blanka Smoljan iz zaklade Friedrich Ebert. Imam 2 pitanja. Prvo je za Ivora. Evo, ti si upravo govorio o tome kako dolaze stranci i zanima ih povijest, zanima ih, ali i kako ljudi danas žive u Vukovaru i kakav je suživot. Pa zanima me što ti njima kažeš, kakav je suživot, koju
priču im, ajmo reći, prikazuješ, jer ja mislim da je jako različito kako različite ljudi u Vukovaru, ali i u Hrvatskoj vide suživot u Vukovaru. A drugo pitanje je za Branku. Ti si govorila o zajedničkim narativima, vašem projektu. Evo mi kao njemačka institucija znamo i upućeni smo u projekte koje Njemci financiraju, a to je recimo između ostalog i ovaj francusko-njemački narativ i tamo francusko-njemačko prijateljstvo koje se već jako dugo desetljeća njeguje, slavi se, postoje udruženja mladih između danas koja je između Njemačke i Francuske, imaju redovite sastanke, redovite seminare i tako dalje. Moje pitanje je kada bismo mogli očekivati da imamo jednu takvu institucionalnu potporu i u Hrvatskoj, da imamo jedno hrvatsko-srpsko prijateljstvo, da imamo seminare koji su normalni da se događaju jednom godišnje ili više puta godišnje između mladih Srba i Hrvata koji danas imaju, ajmo reći, 18-20 godina i koji su svi rođeni nakon rata. Evo, to me zanima kako ti to vidiš. Ivore? Mislim da bi bilo lijepo da Branka prvo odgovori, ako treba vremena za pripremiti se ili... Ne treba. Može. Hvala Blanka. Da, jedna od zagovaračkih aktivnosti na kojoj godinama inicijativa Mladih za ljudska prava ustraje je pridruživanje Hrvatske regionalnom uredu za mlade, takozvanom RAICO-u, to je Regional Youth Cooperation Office-u. To je upravo, mislim, nalik ovome što je Blanka upravo predlagala. Dakle, on je osnovan kao njegova inspiracija za njegovo osnivanje zapravo dolazila od Franco-German Office-a, gdje se zapravo, upravo kao što je i Blanka rekla, institucionalizirala suradnja dvaju država, dakle države su osnivači tog ureda, kako bi se omogućila veća suradnja mladih po svim pitanjima, dakle, ali prvenstveno orijentirana na ono što nas, odnosno što ih najviše razdvaja. Takav ured regionalni postoji, dakle, na prostoru postjugoslavenskih država uključenih u sukobe, međutim Hrvatska nije članica tog tipa institucionalnog organiziranja. Zašto ne? Ja ću, pošto mi iz inicijative redovno radimo, vrlo otvoreno dati svoje mišljenje. Dakle, prilika za priključenje kad se ured osnivao je bila za vrijeme koalicijske vlade, dakle tada vođene SDP-om. Međutim, tadašnji premijer, sadašnji predsjednik države nije bio pretjerano zainteresiran za to priključenje. Moje mišljenje je da uzet ću to kao neki kolektivni identitet, više volimo biti bliže Srednjoj Europi i Zapadnoj Europi nego što volimo te identitete koje nas povezuju sa regijom. I tu bi samo dodala... Regija je inače vrlo contentious pojam. Da, regija je uvijek demonizirana. Mi u našem radu, obzirom na regionalnu mrežu inicijative, se na jedan vrlo praktični način, dakle čak kad se maknemo od ovih sadržajnih, teških tema, susrećemo sa vrlo prozaičnim problemima pri organiziranju razmjena mladih, gdje treba imati u vidu da recimo mladi i dakle da ljudi iz Kosova treba imati vizu za putovanja, da postoje, da je jako teško organizirati putovanja među svim ovim državama jer ni linije, ni autobusne, ni avionske nisu na takav način. Pa korona, To su već sofisticirani tipovi problema, mi smo i prije toga se suočavali, dakle, sa mnoštvom tih administrativnih problema koja ne omogućavaju, odnosno bolje rečeno ne olakšavaju tu međusobnu suradnju i to je ovakav tip, dakle, institucionalni tip organiziranja mladih bi jako puno tome doprinjeo, je zapravo NGO-vi, udruge i civilno društvo u cijelosti ima vrlo ograničene kapacitete, kako financijske, kadrovske i svekolike i nije mu uloga da nadomješta ono što bi država trebala raditi, dakle, nego da je tu više kao neki support. Dakle, to je zadatak država koje bi trebale ozbiljnije tu ulogu shvatiti.
Blanka, jesi zadovoljna odgovorom? Imaš, sad Ivo će ti odgovoriti na njegovo, ali ako želiš nešto... Zadovoljna sam odgovorom i htjela bih samo reći, možda je baš Vukovar pravo mjesto u Hrvatskoj da jedna inicijativa u budućnosti, nadam se u skoroj, zaista krene i zaživi. Možda su se neki političke kockice preslagale, ali ja sam optimistična i evo nadam se da će Vukovar biti mjesto gdje ćemo imati tu vrstu institucionalnog druženja između Srbije i Hrvatske, gdje će mladi imati mogućnost da se zbliže, upoznaju i svoje probleme koje mladi imaju, a to su i nezaposlenost i školovanje i obitelj i tako dalje, da se razmijene, jer na obje strane svi smo mi, ajmo reći, pogotovo vi mladi sa svojim potrebama koje imaju mlade osobe. Jel? Hvala Blanka, a Ivor može odgovoriti na pitanje podsjeti nas. O tome što zanima strane goste kada dođu u Vukovar i na koji način im pričamo o ratu i o suživotu danas. Najvažnije je njih uvesti prvo u tu priču o ratu, jer nama su većina gostiju sa brodova, odnosno stranci, Amerikanci, koji ruku na srce ne znaju baš previše o tome što se dogodilo ovdje. Znaju o nekom ratu na Balkanu, ali gdje je taj Balkan točno bio tada isto baš nisu sasvim sigurni. U svakom slučaju je važno tu onda objektivno prepričati što se dogodilo, kako je uopće došlo do tog rata, ali je onda važno i ući u neku dubinu, objasniti kompleksnost situacije, a to njima najlakše na osnovu njihovog građanskog rata, da je to bio rat gdje su se doslovno borili svoj susjedi protiv susjeda, kolege protiv kolega, prijatelji pa braća iz miješanih brakova i to ih onda krene zanimati, pogotovo onda ta situacija kako je danas, pa je Blanka pitala kako ja to osobno vodim. Možda i nisam neki najmjerodavniji ili najogledniji primjerak što se tiče naših vodiča, iako sada svi već polako sličnije to radimo, ali moje prezime je Majer, pa nisam ni na hrvatskoj ni na srpskoj strani nekako bio 98. godine kada smo se vratili, jer i to goste zanima kako sam ja proživio tada školovanje koje je podijeljeno u Vukovaru. I na kraju krajeva, kažem, nisam možda najmjerodavnija osoba što se toga tiče, jer pokušavam vrlo objektivno pričati čisto o svojoj onda situaciji, da sam djelomično bio manje dobrodošao i u hrvatskom društvu, pa i onda i u srpskom društvu. Na kraju sam se družio sa svima. Takva je situacija u Vukovaru negdje od 2003. 2004. godine, kada su barem smjene spojili u jedne, barem je tako kod nas bilo u gimnaziji, da su konačno išli 1. i 3. razred zajedno i 2. i 4. u jednu smjenu, pa su tu polako se situacija počela otvarati, to onda spominjem stranim gostima kao neki novi rođendan Vukovara 2003. 2004. kada smo saznali, pa i oni postoje i s njima se možemo isto družiti. I na taj način onda oni polako shvaćaju kako je to proces koji je stvarno dugo trajao, pa i dalje u procesu, i to je najveći problem koji onda na kraju vođenja i spomenem, iako sada više nisu podijeljeni kafići, škole, uglavnom toga više nema u gradu, na svu sreću, ali nažalost vrtići i škole su i dalje podijeljene, što je velik problem za suživot, ako mene pitate, i na kraju krajeva i oni to na taj način vide, jer nerazumljivo im je da neko govori o tome kako se treba živjeti zajedno, a onda opet razdvajaju djecu već od vrtićke dobi. Hvala. Evo, vidimo sada kroz ovo konkretno i primjer, znači školovanja se spominje da je ta prošlost među nama i utječe na vaše živote. Ako se osjećate sada udobno ili zaintrigirano da nešto postavite slobodno ili komentirate, vidjeli ste Blankin primjer, samo se stanete za mikrofon, ne morate dizati ruku, bilo tko želi. Ako još nema hrabrih, hoćete molim vas iza na mikrofon. Evo ga to. Hvala vam. Ja sam Jaroslav Međiš, zamjenik načelnika općine Bogdanovci iz redova Rusinske nacionalne manjine. Htio sam vas nešto pitati, a mislim govori se o naracijama, spominju se kolektiviteti. Sjećam se 12 godina kao prognanik živio sam u Melbourneu i u ogromnoj knjižnici, ne znam, na 4-5 katova, odjel povijesti, uglavnom Hitler, Goebbels, SS, i tako dalje. Mene zanima, to sam pitanje postavio i prije nekoliko godina, isto ste vi organizirali, mislim da je tu bio i gradonačelnik Sabo. Postoji li neka inicijativa
o pravednicima, nešto slično kao ono u Izraelu židovskom, jel? Toj inicijativi pravednici među narodima. Jel ja kao branitelj i kao prognanik, takve sam priče čuo od ljudi u smislu herojstva, znate, pojedinaca, ne nacija, kolektiviteta, koje su stvarno čovjeka zaprepastile. I to u suštini čovjeku daje vjeru, daje ti nadu i u suštini praktično ti kaže pa sve ovo drugo i nije važno, znate, kolektiviteti, nacije, narodi ne mogu biti heroji, moralni. Mislim, jel tu nešto postoji u smislu toga da se te neke veličanstvene priče, ja se sjećam u Podravini kao prognani gospodin iz Ćelija, Hrvat koji je 1941. doseljen, a 1991. pobjegao, ne znam, rekao da je njegov susjed prvi naprosto legao pod tank, znate, da bi se on mogao izvući, pa ne znam, sjećam se gospodina Branka Polovine, poslije ovoga masakra u Borovu Selu, ja njega pitam, Branko, kako je? On kaže, Jaroslav, sad mi je samo Hrvatska na pameti, jeli? I zajedno onda i poginuo, stradao na Ovčari sa svojim kolegom Glavaševićem. Mislim, ima milion takvih priča. Zanima me, skuplja li to neko, ovo je sve ok, suradnja jednih s drugima, ali ti herojski pojedinci koji su praktično bili spremni žrtvovati život i žrtvovali ga, je li njih neko spominje, koliko se spominju, ima li takvih inicijativa? Evo, to hvala vam. Hvala, možda pitanje za Borisa, ako Boris kao tu najbliži nam povjesničar nešto zna. Pa, ja moram reći da mi nije poznato da postoji neka takva inicijativa koja bi baš išla u smjeru nečega kao pravednici među narodima. S druge strane, Dokumenta je imala već prije nekoliko godina projekt Osobna sjećanja, mislim, gdje su rađeni video intervjui u trajanju sat i pol sa različitim ljudima koji su govorili onda i o takvim stvarima. Mislim, nije bilo u fokusu dosadašnjih projekata koliko je meni poznato, međutim, sviđa mi se ideja vaša i mislim da bi to bilo nešto o čemu bi zaista trebalo razmisliti. Kako nešto tako i realizirati. Mislim, to je zapravo jako dobra tema i po meni bi to bio dobar doprinos izgradnji mira. Sad dozvoljavam da nešto tako već i postoji, da je krenulo, a meni nije poznato. Mm-hmm. Pa koliko je meni poznato, bio je jedan projekt Ko je tebi Josip Reichel Kir. Dakle, kao osobe koja je bila mirotvorac na ovim područjima za vrijeme rata. I to je u svakom slučaju bi to bio projekt vrlo vrijedan, koji bi na neki način zapravo zamijenio, ja ne bih rekao ovu totalnu muzealizaciju grada, nego prije svega mitologizaciju grada koji je onda postao zamrznut u vremenu. Dakle, riječ je o jednoj novoj vrijednosti prije svega mirotvorstva i zajedničkog života, koje je danas u svakom slučaju potisnuto. Recimo, meni se ne sviđa niti riječ suživot, nego prije svega život u gradu. Koje je to iskustvo zajedničkog života, ne samo prije Domovinskog rata, nego isto tako i prije Drugog svjetskog rata u Vukovaru. I naravno u svemu tome treba istraživati i tamne strane. Recimo, gdje su nestali Njemci iz Vukovara? Koliko je meni poznato, bilo ih je gotovo 40%. Što se dogodilo s njima? Trebalo bi obnoviti naravno i određena mjesta sjećanja. Tko od mladih danas zna što je Dudik i zašto je uopće, tko je autor tog postava i zašto je to tamo tako postavljeno? Kao i neka druga mjesta. Također trebalo bi povezivati i gradove koji imaju slična iskustva. Ono što ste vi dobro naglasili, čini mi se da nastavim dalje, je razlika između ovih individualnih priča, individualnih trauma, kolektivnih trauma i tako dalje. Ono što se meni čini da je jedan veliki problem, što su
što je politika povijesti u Hrvatskoj zapravo učinila od Vukovara prije svega kulturalnu traumu na kojoj se temelji identitet. I u svemu tome su zanemarene mnogobrojne individualne priče, mnogobrojne nijanse. I ta slika izvana zapravo utječe isto tako na međusobne odnose ljudi u Vukovaru. Malo prije sam spomenuo da je Vukovar još uvijek neobično tih grad. Zašto je to tako? Zašto? Ja svaki puta kada dođem, i to mi isto tako kažu i neke moje kolege, za razliku od drugih gradova koji nisu doživjeli to što je doživio Vukovar kao kolektivitet, jako je tiho. Postoji zapravo jedna nedorečena šutnja. Ne šutnja u smislu, znate, ono kad odete na Dunav pa uživate kako se budi jutro. Nego je to šutnja zapravo koja izaziva nelagodu. Koja nije semantička praznina. Tako je. I koja ne dopušta zapravo koja je ogromna barijera da se počne govoriti. Da se može govoriti zapravo u nekakvom prijateljskom okružju. U svakom slučaju, ovaj projekt koji ste vi predložili mi se čini da može barem komplementirati i naglasiti određene dimenzije koje su potrebne, vrijednosne dimenzije Vukovara. Recimo, meni nikako ne ide, kad krenemo od toga, kad govorimo recimo o Siniši Glavaševiću, vi ste ga isto spomenuli. Kako je zapravo jednu vrlo perifernu ulicu on dobio u ovome gradu. A znamo tko je bio Siniša Glavašević. Tu ste mi dali cue za sljedeće pitanje, ako može opet baš vama. Govorite i o govoru i na koji način govorimo jedni prema drugima, a vi ste 2016. i 2018. istraživali govor mržnje. I ova ulica i nazivanje ulica po osobama ili događajima je jedan simbolični način da se govori o nečemu, a postoji i simbolični govor mržnje, osim javnoga. Možete li nam reći nešto više o tom vašem istraživanju, jer svjedočimo govoru mržnje, mislim, svakodnevno, posebno na toj simboličnoj razini u Vukovaru? Pa, ono što smo mi radili 2016. 2018. i 2020. također, je da smo u svoje istraživanje uveli nekoliko pitanja. Ne možete govor mržnje izravno istraživati, pa smo pitali naše ispitanike, među njima isto tako i mlade, bili oni bili za kažnjavanje, za pravno sankcioniranje nekih oblika izravnog govora mržnje, kao što su pozivanje na nasilje nad određenim grupama i pozivanje na diskriminaciju. I isto tako smo ih pitali o tome koliko bi li trebalo zabraniti neke simboličke oblike mržnje kao što je nacističko znakovlje i isto tako neke znakove koji su vrlo problematični iz različitih perspektiva, što lokalnih, što nacionalnih. Dakle, riječ je isto tako i o komunističkom znakovlju, o crvenoj zvijezdi. Onda smo isto tako pitali za Dom spremni i za smrt fašizmu i sloboda narodu, ali smo proširili svoja pitanja i pitali smo također bi li trebalo promijeniti imena ulica koje su nazvane po nekim istaknutim osobama iz NOB-a, iz NDH. Pitali smo ih isto tako o spomenicima i također ovo jedno vrlo vruće pitanje koje je bilo u zadnjih nekoliko godina, a to je što činiti sa spomenicima iz Domovinskog rata koji na sebi imaju naziv Za dom spremni. Ono što, ja sam malo usporedio rezultate i ono što ja mogu reći je sljedeće. Što se tiče izravnog govora mržnje, protiv njega su zapravo je većina građana. Međutim, i tu mladi kasne. Uvijek imate po nekakvih 5-6% njih koji zapravo i manje iskazuju spremnost na takvu pravnu regulaciju.
Kada govorimo o ovim globalnim simbolima, prije svega nacizma, fašizma i tako dalje, tu su oni isto tako pokazuju sličnu tendenciju zabranjivanja, međutim kad se spustimo mi na ovu našu lokalnu razinu, onda imamo sasvim drugačiju situaciju. Ono što je recimo tu problematično je recimo da mladi sve manje i manje su skloni zabrani pozdrava, odnosno slogana za dom spremni. Jedan dio njih također pokazuje tendenciju zapravo otprilike anything goes. Dakle, htjeli bi da se zapravo ne zabranjuje ništa. Kad pogledate to po ideološkim klasterima, onda vidite zapravo razlike. Ovisno o njihovoj obiteljskoj tradiciji, ovoj percepciji prošlosti, kako sam govorio. Ali, dakle, nije riječ samo o tome pustite nas na miru već sa prošlošću, jer zapravo niko im ne nudi ovakve narative koji bi bili zajednički, koji bi se mogli ispričati distancirano od traumatske prošlosti, nego se isto tako reproduciraju ove biografske i isto tako ideološke sklonosti na njihovo mišljenje. Odnosno i dalje se zapravo vergla po jednom starome rascijepu koji onda, ja mislim, zapravo nas zamrzava u vremenu. Vidim da je Branka nešto i zapisivala i kimala glavom. Želi ste možda nadovezati? Pa mogu, da, mislim... Imam ja i pitanje za tebe. Pa hoćeš i pitanje, pa da možda... Može. Okay. Zapravo na neki način radit ćemo i vi inače radite, govorila si da radite sa medijima, odnosno medijskim izvještajima, pa radit ćemo s tim i radit ćete i sa govorom mržnje, odnosno slučajevima toga, pojavnosti toga u medijima, u ovome što će nama uslijediti. Možda nam nešto malo možeš o tome najaviti, evo, za sudionike ili... Pa da, nekako u popodnevnom dijelu ćemo pokušati problematizirati neka aktualna događanja, recimo posjet potpredsjednika vlade Borisa Miloševića u Knin na obljetnicu vojno-redarstvene operacije Oluja i njegovo izvještavanje u hrvatskim medijima i izvještavanje u srpskim medijima kako bismo malo vidjeli kako postoje li neke razlike, koji mediji otprilike kako izvještavaju, pa da malo to prokomentiramo. Još ćemo imati neke tu zadatke, ali neće to sad sve način otkriti. Znači na koji je Ivo radio, sad vidim, on je bio preteča ove metode. Da, to, partizan. Da, pa dok je profesor Blanuša govorio o ovim nalazima, pokušala sam nekako razmišljati o tome što ja mislim, zašto je tako i zašto mladi pokazuju želju za slabijim pravnim sankcioniranjem govora mržnje, zbog čega postoje problemi oko sankcioniranja pozdrava za dom spremni, odnosno bolje rečeno njihove percepcije o tome da li treba sankcionirati ili ne. Mislim da je to zbog nedovoljno jasnih pozicija od onih koji nose najveću odgovornost u ovome društvu kada govorimo konkretno o pozdravu za dom spremni. Dakle, i kad govorimo o ovim dokumentima u vidu dokumenta dijaloga gdje je vlada zapravo izmjestila svoju odgovornost pa imenovala tijelo koje će onda pisati o simbolima i njihovim utjecaju simbola na naše društvo, u tom smislu i sankcioniranje takozvanih spornih obilježja. Nedovoljno se u javnom prostoru izričito, nedvosmisleno govori o tome da je pozdrav za dom spremni nedvojbeno ustaški pozdrav koji ne treba imati nikakav legitimiran i legalan u tom smislu prostor, pogotovo dakle kad govorimo o nekakvoj javnoj sferi. Mislim da se tu i kroz mandat prethodne predsjednice, pa i onda kroz mandat prethodne vlade, a i vlada kroz hrvatsku povijest, se zbog najsurovijeg političkog oportunizma nije htjelo jasno očitovati.
I sad zapravo zadnji, ovo što je i profesor Blanuša govorio, taj vrući dio komemoriranja ratnih veterana u sklopu, dakle, obilježja koje zadržava taj dio Za dom spremni. Ne bi se baš htjelo ući u tu priču i preuzeti političku odgovornost za jasno reguliranje. I mislim da tu mladi naprosto samo sudjelujući, dakle, i u onom društvenom životu i u javnom prostoru, kad vide da ne postoji oko nekih tema a od autoriteta od kojih bi se očekivalo iskreno i politički odgovorno i ljudski odgovorno ponašanje, da i onda i oni zadržavaju neki prostor, pa možda vidjet ćemo šta ćemo s tim i šta će se sa svim tim događati, da li to jest protuzakonito ili nije, što taj pozdrav reprezentira, zašto je on problematičan, što se u povijesti događalo pod tim pozdravom, nedvojbeno. Dakle, tu su neki problemi gdje mislim da radi takvih razloga zapravo mladi nemaju jasnije stavove. Dakle, nije to njihova, rekla bih, odgovornost, nego odgovornost onih koji nisu svoju odgovornost ozbiljno shvatili ili svjesno im zloupotrebljavaju. Evo, mi ih pozivamo na odgovornost ovdje javno. Evo, jedno malo možda teško pitanje, ali svejedno. Prvo za Borisa, a i za sve vas u ostalom. Ja samo čekam da se neko ovdje ukaže. Evo, zaustavit ću pitanje. Ivana je se odvažila. Dobar dan svima. Ja sam Ivana Sučić, Udruga Babe. Ovom prilikom imam jedno pitanje. Najviše želim da pohvalim sve ovdje, ali najviše Branku. Branka mi je bila nekako najkonkretnija sa odgovorima. Inače sam ja funkcionalni tip, apsolutno, i želim uvijek konkretno doći i do nekakve detekcije što je pozadina svega, što je pozadina problema, odnosno onu IT uzrok krivca svemu ovome. A potom onda kada otkrijemo uzrok, da vidimo na koji način rješavati problem. Sada, ovdje sam imala najviše materijala kod doktora Nebojše Blanuše koji je govorio o konkretnim istraživanjima. Posebno me zaintrigiralo ova istraživanja 2011. 2018. i tako dalje, gdje vidimo rapidan skok, odnosno prostor jedan jako veliki između razmišljanja starih i mladih. Interesira me u istraživanju da li ste došli do zaključka zbog čega je to tako i išli sa tim zaključkom dalje. Hvala. To je pitanje, ja mislim, koje prelazi okvire istraživanja. Ono što je tu problem zapravo, osim politika povijesti u Hrvatskoj, je nešto što bi ja nazvao tamnom stranom europeizacije istočne Europe. O čemu se tu točno radi? To je vrlo detaljno zapravo opisano u jednoj novoj knjizi jedne autorice koja se zove Jelena Subotić. Knjiga vam se zove Yellow Star, Red Star. I pojavljuje, do sada je dobila nekoliko međunarodnih nagrada. Što ona u osnovi kaže? Nakon pada komunizma 1989. godine, zapravo je od strane Zapada očekivalo se i postojali su politički pritisci da se promijene narativi u holokaustu. Prije svega, i da političke elite prihvate da su i njihove države u prošlosti sudjelovale u holokaustu. Dakle, da su postojale vrlo snažne političke snage ili oficijalne politike i režimi koji su provodili genocidnu politiku u Drugom svjetskom ratu. Oni su na to reagirali, dakle govorimo o etnonacionalnim političkim elitama u istočnoj Europi, dakle nije riječ samo o Hrvatskoj. Oni su rekli da, holokaust se dogodio kod nas, sudjelovali su nekoliko loših jabuka, ali uglavnom je za to bio razlog su bili stranci, odnosno okupatori. Oni su Njemci ili Italijani ili Sovjeti, isto tako, i njih su spominjali,
oni su zapravo odgovorni za holokaust. U Hrvatskoj kad čujete recimo sa radikalno desne perspektive zašto su u NDH postojali rasni zakoni vrlo brzo, što će vam oni reći? Zato što su to Njemci od nas očekivali. To je, možete bilo koju riječ za to iskoristiti. Antisemitizam je postojao unutar tog pokreta izrazito snažno. Dakle, odgovorni su drugi. Druga strana, drugi aspekt te tamne strane europeizacije je nešto što je poteklo zapravo iz Europske pučke stranke. A to je prije svega priča o dva totalitarizma koji su se onda na ovim prostorima istočne Europe iskoristili isključivo kako bi se minorizirali ili čak rehabilitirali fašisti iz Drugog svjetskog rata, a prije svega izjednačilo razdoblje komunizma, odnosno realnog socijalizma sa fašističkim razdobljem. Što je potpuni nonsens. Opet. I mi vidimo, sada dođemo i na lokalnu razinu, što se onda dogodilo. Posljedica svega toga je da je određeno razdoblje u životu jedne nacije zapravo pretvoreno u povijesni vakuum. Cijelo razdoblje socijalizma od 45. do 90. godine se i u zemljama u ovoj regiji prikazuje kao mračno razdoblje. Premda znamo koliko je taj socijalizam, ti komunistički režimi, koliko su bili različiti od sovjetskih režima i staljinizma. I ja mislim da je isto tako jedan od razloga i mogući jedan od izvora za bolje razumijevanje prošlosti i isto tako traženje prošlog relativno skladnog međuetničkog života, prije svega u tom razdoblju. A znamo da je Vukovar i vukovarsko područje upravo bilo takvo izrazito miješano međuetničko područje u kojem su ljudi živjeli iznad prosjeka tadašnje države. Hvala, evo još imamo jednog hrabrog. Dobar dan svima, ja sam Aleksandar Kojić iz Vukovara, iz Europskog doma Vukovar. Pa evo, na tragu ovog što smo pričali, ja bih imao podijeliti sa vama jedan primjer dobre prakse iz BiH. Ne vidim razloga zašto možda ne bi više mogli u Hrvatskoj o tome. Naime, kao voditelj mladih u okviru mirovnog ljetnog kampa 2017. godine koji je se održavao u Baškom polju kao dio jedne inicijative koja ide preko 20 godina, a to su Mladi ujedinjeni u miru, gdje okupljamo mlade iz 5 gradova iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Imali smo prilike pogledati predstavu glumaca Sarajevskog pozorišta, a napravljenu prema knjizi doktorice Svetlane Broz, koja je od 1992. godine pomagala na području Bosne i Hercegovine kao liječnica. Ona je napisala jednu knjigu o kojoj se kod nas, a i u Srbiji, nažalost, malo zna. Knjiga se zove Dobri ljudi u vremenu zla, u kojoj je opisala oko 90-ak primjera u kojoj su obuhvaćeni pripadnici 3 nacije, 3 većinske nacije u Bosni i Hercegovini, gdje su u ovom posljednjim ratovima pripadnici jedne nacije po cijenu svoga života štitili ili nastojali zaštititi živote pripadnika drugih nacija koji žive tamo. Zašto vam ovo spominjem? Na naše mlade iz Vukovara je ta predstava ostavila jako jedan veliki utisak i mi smo o tome puno razgovarali. I možda bi to bili nekakvi pozitivni primjeri unatoč svim crno-bijelim slikama koje mi imamo na ovom prostoru. Pa imao sam potrebu to sa vama podijeliti. Eto, hvala vam. Hvala, Aleksandar. Na tu replika, komentar? Meni se jako to sviđa. Međutim, ja mislim da je to samo dio priče. Dakle, ono o čemu bismo mi trebali razgovarati kad govorimo
o suočavanju sa prošlošću i isto tako građenju nekakve bolje zajedničke budućnosti su 3 razine odgovornosti. Jedna razina odgovornosti je individualna. Ona može biti u negativnom i u pozitivnom smislu, ako govorimo o ratnim zločincima i ako govorimo o ovakvim primjerima. S druge strane je to politička odgovornost. Dakle, kad pogledate politike povijesti i recimo odnos prema Haškom sudu zemalja iz regije, zapravo su njihove reakcije uvijek bile da je riječ o nekoliko loših jabuka. Nekoliko trulih jabuka su počinile takve stvari. Ono što treba napraviti kao daljnje istraživanje je vidjeti koliko su same politike sudjelovale u ratnim zločinima. I 3. razina, ja mislim da je ona izrazito bitna, a to je societalna razina. Societalna razina je ona koja se pita zapravo, dobro, sve se ovo dogodilo, jesam li ja mogao i možemo li mi skupa učiniti nešto da se to više nikada ne dogodi? U svakom slučaju treba naravno istraživati i to što dovodi ljude da čine određene zločine, kako dobri ljudi mogu činiti loša djela i kako isto tako mogu činiti dobra djela, kako su sposobni činiti nešto vrlo loše i nešto jako dobro. I kako neki mogu zapravo, recimo, to je mjesto koje se jako istraživalo u pogledu Njemačke. Kako to da su ljudi mogli zapravo gledati kako njihove susjede odvode, a da ništa nisu učinili. Da se nisu pobunili protiv toga. Koji je to oblik egzistencijalnog straha? I koje su to vještine koje bi ljudi trebali imati? Koje su to građanske sposobnosti, građanske vrline isto tako koje bi trebali nadahnjivati ponašanje koje je sasvim suprotno tome? Imamo Blanku, čini mi se za mikrofonom, ali Branka. Ako će se direktno dovezati, a ovo su baš krasne, već ključne, završne riječi skoro. Ali može Branka. Da, baš na tragu ovo što je gospodin govorio i profesor Blanuša, za ovo odvođenje ljudi, mi baš u sklopu zajedničkih narativa, kad smo išli u Crnu Goru i kad smo išli u posjet logoru u Morinju, to je baš direktan primjer toga gdje su ljudi zapravo živjeli 50 metara niže dok je logor funkcionirao i pokušavali voditi nekakav normalan život znajući da je iznad njih logor. Dakle, to je nešto što naprosto jest sastavni dio zbivanja 90-ih. Ali zapravo htjela sam se na gospodina nadovezati i nekako u okviru, evo da kažem, nadahnuta činjenicom da je danas Međunarodni dan mira, baš i u sklopu tog, evo sad već više puta spominjanog našeg projekta Zajednički narativi, dva posebna poglavlja koja su nevezana za taj tip ispitivanja dominantnih i pisanja zajedničkih narativa. Jedan je kulturna scena 90-ih na prostorima bivše Jugoslavije i jedan je vezan za antiratne prosvjede. I to se nadovezuje na ovo što je prethodno gospodin govorio o ovim pojedincima. Dakle, u našoj toj knjizi smo htjeli pokazati da su u svim državama tijekom 90-ih postojali antiratni prosvjedi, a da se u državama nije zapravo znalo da je tome slučaj. Tako da pokušali smo i to naći jedan konkretan primjer kojeg ne treba dodatno graditi, nego je on već postojao i samo smo ga, dakle, dali mu nekakvu vidljivost. I ne samo, dakle, o antiratnoj kampanji, nego i upravo o pojedincima za koje se mi konstantno, konkretno i za Milana Levara i za Josipa Rajhala Kira, to su sve pojedinci, pogotovo u Zagrebu smo pokušavali zagovarati imenovanje ulice po Josipu Rajhalu Kiru i ušli smo u službenu proceduru, međutim to se nije dogodilo. Dakle, možda treba iskoristiti priliku i to je neko pitanje postaviti ako nam je teško kod društvu mirovnim aktivistima i ljudima koji su dali svoj život za mir, dati ulicu, pa gdje smo onda od suštinskog suočavanja s prošlošću. Eto.
Odlična inicijativa koja pokušava u ovo političko isto još da prodrijeti, jel? Blanku, mogu? Pa meni je bilo zanimljivo, Nebojša je rekao da sve zemlje u regiji, pa tako i Hrvatska, imamo problem sa tim komunističkim dijelom režima, jel, s tim se suočiti. Mislim, susjedna nama Slovenija ima dosta muzeja suvremene povijesti. U tim muzejima je prije svega prikazana povijest baš tog vremena, znači kako smo živjeli kao pioniri, kako je funkcionirala partija i tako dalje. Možemo li nešto od tih Slovenaca možda i naučiti, jer izgleda da ipak nemaju baš sve zemlje problem s tim dijelom povijesti i isto nastavno možda i za Borisa pitanje što je Dokumenta vezano za ovaj komunistički režim radila neke projekte, možda zanimljivo, imali nešto aktualno u tom kontekstu. Suptilno. Pa ja se slažem da postoje i pozitivni primjeri. Slovenije u tom smislu, ja bih rekao, prije izuzetak nego pravilo. Pogledajte Mađarsku, na primjer. Pogledajte Poljsku. U Mađarskoj vam je negdje u središtu grada 2014. iznikao jedan spomenik koji je zaista groteskan, koji negira u potpunosti da se išta događalo od 40. do 44. kada su tadašnje lokalne fašističke snage pobile preko 60.000 Židova. Taj vam je spomenik napravljen kao jedan zid u čijem središtu se nalazi jedna statua Arhanđela Gabriela, a iznad njega se nalazi prijeteća ptica koja je čelična, orao, koja zapravo nastoji negirati ikakvu odgovornost Mađarske za holokaust. To su primjeri zapravo povijesti i politika o kojima sam govorio. U Poljskoj vam je zakonom zabranjeno reći, i bilo su čak saslušanja i akademskih profesora, zbog toga jer su problematizirali zločine Poljaka nad Židovima. Pogledajte u Hrvatskoj što se zbiva kad se pokušava komemorirati recimo masakr u Glini. Imate recimo kolege iz Dokumente, imaju sa time iskustvo. Dakle, ima pozitivnih primjera i tu bi prošlost trebalo sagledati sa distancom. Ja mislim u svakom slučaju sa kritičkom distancom i vidjeti što od te prošlosti mi možemo nasljedovati, a ne je pretvarati zapravo u potpuno mračno vrijeme koji je svojevrsni povijesni diskontinuitet. Narativi su izrazito bitni i povezanost nas s narativima je također dio našega identiteta. Na razini obiteljskih narativa, ali isto tako i na razini nacionalnih narativa. Ono što je problem recimo u Njemačkoj, o tome je pisala jedna njemačka spisateljica Sabine Bode, o izgubljenoj generaciji, o djeci koja su odrastala za vrijeme Drugog svjetskog rata, koja još uvijek nisu mogla razumjeti što se tada zbivalo i koji su imali jedinu uputu odozgo da se ne smiju žaliti. Zašto? Zato što je njihova strana počinila puno jače zločine nego što su oni doživjeli. Oni su samo preživjeli bombardiranje ako su preživjeli. I različite odmazde, silovanja, o tome se isto tako ne govori. Što se događa? Ta djeca zapravo su se odvojila i njihovi roditelji nisu im toliko pričali o obiteljskoj povijesti. I to je imalo tako snažan utjecaj na njih da su razvili zapravo obiteljske strukture koje su funkcionirale kao tvrđave, u koje nitko nije mogao, nitko izvana nije mogao ući i nitko to nije mogao razumjeti. Trauma ne može nikada biti do kraja izrečena, ali se može pokušati barem donekle verbalizirati. I ono što je bitno, vidjeti zapravo i traumu onog drugoga. Pa, evo
da odgovorim na pitanje i ujedno se nadovežem na ovo što je profesor Blanuša govorio. Tu ima nekoliko točaka. Pod broj 1 vratio bi se na onu temu politika povijesti u postkomunističkim državama. Slažem se da mnoge vlade, posebno ono desnog političkog predznaka, velik dio svoje legitimnosti crpe iz jedne paušalne, dakle, negativne ocjene komunističkog razdoblja, koje se onda zapravo svodi na 45 godina totalitarne diktature. Mislim da je općenito problem određenja prema tom komunističkom razdoblju zapravo u tome što se u tih 45 godina jako puno toga promijenilo. I mislim da je s te strane možda potrebno onda gledati i pojedina razdoblja unutar tih 45 godina i o njima donositi određenu ocjenu, jer zapravo jako je teško u isto vrijeme odrediti se i prema onome što se događalo krajem 40-ih u kontekstu kada je partija konsolidirala vlast u Jugoslaviji, obračunavala se sa ratnim neprijateljima, poratnim ugrozama, zapravo sve što su smatrali da bi ih moglo ugroziti. Dakle, s jedne strane govoriti o tom razdoblju, u drugo vrijeme govoriti o nekoj socijalističkoj modernizaciji, o 60-ima, 70-ima, o kulturi svakodnevice i tako dalje. Mislim da je to zapravo nešto što je, da su ta dva pola i u Hrvatskoj zapravo dosta prisutna kada gledamo ta različita istraživanja socijalizma s jedne strane, zapravo posebno izvan akademske razine. Dakle, imamo ili jednu vrlo snažnu osudu tog razdoblja, govorenje isključivo o zločinima, ili s druge strane zapravo fokus na kulturu svakodnevice, gdje je zapravo Jugoslavija se prikazuje kao samo još jedna europska zemlja u tom trenutku. Ono što smo mi unutar dokumente pokušali zapravo je dati pozabaviti se sa jednom temom. Jednom temom koja je dosta slabo prisutna u kulturi sjećanja u Hrvatskoj, to je Goli otok. I u suradnji sa Martinom Previšićem i Vladijem Bralićem, dakle dvojicom istraživača koji se bave tom temom unutar svojih disertacija, Martin Previšić je svoju završio, Vladi Bralić još radi na njoj, pokušali smo se pozabaviti tom temom i dati jedan doprinos zapravo kritičkom preispitivanju tog razdoblja. To je recimo jedan od primjera na koji način se bavimo i socijalističkim razdobljem. Pored toga imamo još recimo jedan projekt u suradnji sa kolegama u Weimaru, Europski centar Weimar, gdje smo se baš pokušavamo se pozabaviti posljeratnim diktaturama, zapravo kao jednim zanimljivim vremenom u kojem se miješaju diktatura i razvoj, modernizacija i prisila, jer smatramo da su to teme i zapravo i ta prelamanja i pozitivnih i negativnih aspekata u toj fazi prošlosti su zapravo ne samo bitna da bi se s njima pozabavili, nego i otvaraju prostor za čitav niz pitanja i o vremenu u kojem mi danas živimo. Ako mogu samo pitati, rezultat ove dokumentinog i zakladi Friedrich Ebert Stiftung projekta o Golom otoku je konkretni rezultat i to možemo vidjeti? Jedan od konkretnih rezultata je brošura. Aha, tamo je vani. Tako je, kratki povijesni vodič po Golom otoku koji je za sada dostupan na hrvatskom i engleskom jeziku. Pored toga imamo i web stranicu goli.hr, za sada dostupnu na hrvatskom i engleskom jeziku, koja ima formu jednog virtualnog vodiča po otoku, ali može biti interesantna i posjetiteljima koji sjede kod kuće, mogu pogledati
sadržaj web stranice koja je virtualni vodič i nadamo se da ćemo je u budućnosti proširivati i novim sadržajima. Evo, virtualni vodič možda i za ovog vodiča tu. Je li to nešto što ti oduzima posao? Prvo korona, pa sad one. A ono nema za Vukovar još, srećan. Evo, ne znam, je li ova mlada gospođa stoji na suncu da se grije ili kao hoće nešto pitati? Izvolite. Da, i hoću nešto pitati, a evo i grijem se na suncu. Hvala. U stvari vidim da ova diskusija je tek krenula, pa vjerojatno bi nam trebalo još dosta vremena, jel, da možemo još prokomentirati, ali čini mi se da nam je negdje vrijeme pri kraju, pa sam se htjela osvrnuti u stvari samo na nekoliko stvari i vratiti priču u našu lokalnu zajednicu, a tome je potakla današnja diskusija i jučerašnje putovanje. Evo, sinoć sam se vratila iz Srebrenice sa grupom mladih ljudi iz Vukovara i otišli smo u Potočare. Ono što bih htjela povezati s današnjom diskusijom je taj govor i prezentacija stradanja u našoj bližoj prošlosti. Naime, evo ja ću sad u postotku reći, 60% mladih ljudi koji su jučer bili na tom putovanju bili su pripadnici srpske nacionalnosti i doista svojom voljom su otišli u Potočare vidjeti mjesto stradanja. Nas je dočekao gospodin Azir Osmanović, koji je magistar povijesti i kustos memorijalnog centra, inače je s 13 godina preživio ta stradanja i ono što je i mene, a i mlade ljude koji su jučer bili tamo posebno dojmilo je njegov način i njegov govor. Govor koji nije govor mržnje, nego govor da se nikada više nikome ne dogodi. Ono što sam htjela u stvari još s tim povezati je upravo iz njegove knjige, kaže, prisjetit ću još jednom na svoju pionirsku zakletvu koju sam dao kao član posljednje generacije Titovih pionira. I danas, poslije genocida, stojim iza posljednjih riječi te zakletve, izrečene prije samog početka agresije na moju zemlju, da ću cijeniti sve ljude svijeta koji žele slobodu i mir na ovom svijetu. Neka se Srebrenica i ono što smo mi preživjeli više nikad nigdje i nikome ne ponovi. Ja vjerujem kada bi mladi ljudi i u Vukovaru ovako slušali priču, da bi svatko posjetio i mjesta stradanja u Vukovaru, naravno bez prisustva političara. Hvala Dijani na ovim već prekrasnim završnim riječima, a ipak ću vas pitati ili pozvati ako biste htjeli nešto za kraj još komentirati, reći. Ja bih se želio zahvaliti na pozivu i smatram da je važno nastaviti razgovarati o prošlosti i o povijesti. Da, mislim, ne može se te stvari sakriti pod tepih i reći od danas više ne razgovaramo o tome, jer opet na ovaj ili onaj način vratit će se te teme. Zato je bitno pristupati im svjesno i na tragu onoga kako smo danas ovdje govorili i nadam se da ćete u nastavku današnjeg programa zadržati dobar smjer i imati puno kreativnih impulsa od sudionika. Za to će se Branka pobrinuti. Ako nemate više volju nešto završno reći, razmišljam ja o toj lokalnoj razini na koju je Dijana željela da spustimo, razmišljam o identitetu grada koji je ovdje spomenut i mnogi od vas sudionika kada ste se predstavljali i rekli što je prošlost za vas, ja sam totalno omanula, ispričavam se. Spominjali ste identitet i kako je to dio vas i ja sam rekla da je na neki način dio mene i vraća mi se u život. Nedavno smo imali srećom Vukovart festival u kojem su oslikani mnoge pročelja zgrada, murali i spominje se sada na nekim portalima kako je to možda neki novi identitet grada. A možda evo i mi ovdje ovim našim upornim govorom mira
doprinosimo nekakvom identitetu grada Vukovara kao jednom mjestu mira. To smo pokušali nekako ostvariti. Nadam se da ste i dalje s nama u tom nastojanju. Hvala vam svima na pozornosti. Nadam se da nismo bili preapstraktni. Nadam se da je vaša ova šutnja bila izraz slaganja i ne znam, nije ono kao wow. I pripreme da za ovo naredne kroz šta će vas provesti Branka, tako da hvala svima i hvala našim panelistima.